Brze reakcije bugarske policije i tužilaštva posle incidenta koji se dogodio na maratonu u Sofiji pokazale su kakav odnos i poštovanje ova zemlja ima prema srpskoj atletičarki. Аз съм горд, че стоя до един от най-великите спортисти на Сърбия в днешно време. Да, сад стоим овде поред едно от най-вечих спортиста Сърбия. Най-великия на Ужице. Най-вече Ужицо. И мога още веднъж да кажа Оливера, пренасям ви любовта, уважението и състраданието от случая на цяла България. И от вас, и четава българска. Градоначелница Ужица истакла да осуđuje ovakvu vrstu nasilja i da je Olivera dobila podršku bugarskog naroda, baš kao i grada u kome je rođena i u koji je donosila i donosit će brojne medalje sa raznih takmičenja. Danas smo upriličili ovaj sastanak i sa ambasadorom Bugarske da iskažemo sve ono što je bilo negativno po Oliveru u tom trenutku, da joj pokažemo da grad Užice voli Oliveru, da je grad Užice zajedno sa Oliverom i da ćemo u budućnosti biti naravno sa svim našim sportistima. Najbolja srpska maratonka izrazila je radost zbog toga što je ipak ovaj incident imao i svoju lepšu stranu, a to je da je tek sada svesna koliko zaista pravih prijatelja ima. Hvala gradonačelnici Jeleni na ovom prijemu, zaista hvala ambasadoru Ratku Vlajkovu, od srca mu se zahvaljujem na njegovoj podršci, da me ohrabri, na svim ovim lepim pozdravima, podršci, divnim ljudima iz Bugarske, mojim prijateljima, svim onim sportistima iz Bugarske koji su bili uz mene, koji su to, taj slučaj oni rešili. I zaista mi je, kažem, toliko mi je puno srce i zahvaljujući ovom nesrećnom događaju u Bugarskoj, ja sam dobila prave prijatelje i vidjela sam koliko u stvari imam prijatelja. Olivera Jevtić je na sreću u ovom incidentu prošla bez ozbiljnijih povreda. Nastavlja dalje, a njen cilj su 6. olimpijske igre. Jedan deo priprema za ostvarenje ovog cilja sigurno će odraditi u Belmekenu u Bugarskoj.